Vukovarčanke i predragi Vukovarčani, dragi prijatelji. Dobar vam dan. Mi smo jutros krenuli u neko doba, bili smo u Novoj Gradišci, pa smo poslije toga otišli malo do Slavonskog Broda, pa smo bili u Donjim Andrijevcima, pa nas je kiša oprala u Vinkovcima i evo nas ovdje u meni osobno srcu najdražem, ja vjerujem i svakom Hrvatu, gradu Vukovaru. Pa zaplješite sami sebi što ste došli ovdje. Puno što ste došli, a kažem, ne nudim vam ništa. Nema ni kobasice, nema ni piva, nema ni posla u HEP-u, nema bilo gdje ništa. Možemo zapivati i zapivati hoćemo, ali imamo puno krasnih ljudi, dakle njih 14. Nažalost, lista je sačinjena tako da je samo 14 ljudi. U ovih par tjedana, kako djeluje Domovinski pokret, u ovih par tjedana kako smo napravili i te koalicijske sporazume, uistinu smo se trudili da ono ponajbolje ponudimo hrvatskim biračima. Mi smo stvarno uložili puno napora i to se može vidjeti. Na našim listama ima dovoljno žena. Ja ne moram ovdje doći u Vukovar i kazati, ha čujte, mi smo htjeli kvalitetu. Šta to znači, da žene nisu kvaliteta? Ja ovdje s ponosom mogu reći, da, mi imamo dovoljno žena, ženska kvota je ispunjena. Što želi napraviti Domovinski pokret? Domovinski pokret želi vratiti u ishodište svega upravo hrvatskog čovjeka. Sloboda, poštenje, istina, to su sve one vrijednosti za koje se zalaže Domovinski pokret. Očekujem da na izborima 5. srpnja mi ovdje koji smo se okupili, ja šta već jesam, znate sami šta jesam u zadnjih godinu dana, nema toga šta nisam postao. Ja sam u isto vrijeme i pobjegulja, i ustaša, i udbaš, i crnokošuljaš, i tamburaš, i pjevač, i eksperiment. Ali evo, i lunjo, i munjo. I sad su mi pokazali srednji prst, za ime Boga. Zato što mi se rugaju, sam ja demokršćanin. Jesam! Bravo. Ja jesam Hrvat i demokršćanin. I ja se zalažem za ono što su tradicijske vrijednosti našeg naroda. Ali dakle, vi i ja, i neka to upamte svi ovdje iz Vukovara, ću im poručiti, vi i ja i ovi ljudi, Domovinski pokret, mi ćemo napraviti promjenu, ne zbog toga što nekoga mrzimo, ne, ja sam glasovao za Andreja Plenkovića, ja sam glasovao za HDZ, ja sam glasovao za gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, ali to što rade ne valja. I zato smo mi danas ovdje. Mi smo ovdje da pošaljemo poruku da to što rade ne valja i da ćemo mi to promijeniti 5. srpnja na izborima koji su pred nama. Dotakli smo se HDZ-a, kraje vlade, mandata vlade gospodina Andreja Plenkovića i mislim da barem vama ovdje, svima koji ste tu, ne moram govoriti. Mi smo tražili puno. Tražili smo neke naoko stvari koje ne bi trebalo tražiti uopće, koje bi se trebale podrazumijevati. Imajte u glavi one posječene vratove, one zlostavljane ljude i silovane žene kojima mi nismo našli pravdu. Zato što su uvijek neke vražije interesne skupine iznad, što su neki SDSS-ovi važniji od Vukovara i što su važniji od Škabrnje i običnog malog hrvatskog čovjeka koji kad je trebalo biti velik, bio je vrlo često sam na braniku, dok su svi ti drugi
elite i velikani bile negdje daleko i na sigurno. Stoga ja vas molim, ni zbog Ivana Penave, ni zbog Miroslava Škore, petog, izađite upravo zbog tih malih ljudi, zbog sebe i konačno promijenite stvari u ovoj državi da možemo svi mi na čelu s Vukovarom krenuti normalno živjeti svoje živote i izgrađivati ovu državu po volji hrvatskog naroda. Ponovit ću samo ono što sam rekao više puta, a to je da se Hrvatska nakon 5. srpnja neće više crvenjeti. Eto, došao i taj koronavirus, s obzirom na činjenicu da je potrošeno jako puno novaca u saniranju situacije i rješenju koronavirusa, s obzirom na činjenicu da je grad Zagreb i njegovu okolicu pogodio jedan stravičan potres, dakle, s obzirom na sve te činjenice, mislim da nema vremena previše za kalkulacije. Ono što svaki hrvatski čovjek, svaki hrvatski građanin mora napraviti 5. srpnja, mora ukazati povjerenje Domovinskom pokretu, jer mi smo jedini u stanju, jedini u mogućnosti i imamo znanja kako da povučemo poteze kojima ćemo otići prema naprijed, jer ne možemo ići